Ja sam Bojana Dukić. Danas nosim visoke pete, a do prije 10 godina nisam znala da li ću moći hodati. Kad sam imala 7 godina, ja živim na selu i onda smo oscilirali i na večer oko 6-7 sati otišla sam dolje k njima u silos. Bila sam blizu kotača, imala sam duge hlače, bile su malo raširene i prikolica mi je uhvatila te hlače i nogu isto. Kad me je zahvatila ta prikolica, okrenula sam se par puta i otišao mi je mišić ispod potkoljenice i 12 cm kosti. I onda je ubrzo došla hitna. Doktori su se bojali da više neću moći hodat, zato jer nisam imala 12 cm kosti. Znači 6 cm kosti sam dobila iz bankovnu kost, iz banke za doniranje, a ostalih 6 cm kosti sam navijala sa fiksatorom, to je za rastezanje kostiju. A mišić, to su mi uzeli mišić sa leđa, sa lijeve lopatice i stavili u nogu. I u nozi također, to je spojeno sa 54 zlatnih kopči i imam žicu koja to drži. Također stopalo mi je isto manje za 2 cm. Ja nisam osjećala da li me boli ili ne, jer sam bila previše u šoku i nisam bila svjesna toga, jer imala sam 7 godina, tak da ne znam. Prvih godinu dana sam bila u kolicima i u krevetu jer nisam mogla hodat. Nakon godinu dana sam počela hodat na štakama i nakon toga mi je bilo, mišići su se oporavili, ojačala sam ih vježbanjem i tad sam shvatila da budem mogla hodat samostalno i bila sam poprilično sretna, zapravo vrlo sretna. Jer sam znala da ću se opet moći igrati sa svojim vršnjacima.